U Donjem Vakufu klizištem je ugroženo 8 stambenih objekata u kojima je smješteno 10 porodica. Srušio se i jedan pomoćni objekat. U ulici Nova Travnička, općina Donji Vakuf, u noći sa utorka na srijedu aktivirano je klizište. Srušen je jedan pomoćni objekat, a 8 stambenih je ugroženo. Radi se o pojavi klizišta nekih površina 30 metara kvadratnih, koje je još uvijek blago aktivno i nalazi se iza naših leđa. Ovdje vidite da je stradao jedan privremeni objekat koji je urušen u toku noći, znači sa 20. na 21. januar. U ugroženim objektima živi 10 porodica. Prvu noć žene i djeca proveli su kod rodbine i prijatelja, dok su muški članovi porodica pratili razvoj situacije. Normalno ne prepala sam se, rekli su mi pukla je zemlja gore, izvela sam djecu i stana, muž mi tu ostao. Ja se logično bojim, strah me, pa Bože moj, a opet šta Allah da, bit će i nema. Tako je kako je. Civilna zaštita je dolazila načelnik opštine Donji Vakuf sa Sušićem. Rekli su da nije to ništa toliko opasno. Mada mještane ovdje strah. A prema onome šta se znači desilo u Željeznom polju, Kaknju i dalje znači gradovima, mještane je strah. Ja sam tu noć, znači kad je klizište aktivirano, cijelu noć bio ispred kuće sa ostalim komšijama, pojedinim, pošto su pojedini pripali su i otišli su ljudi. Preko noći nismo smjeli noći tu ude, niko. Sinoć, jesmo neki noćili. Ugroženi stambeni objekti izgrađeni su legalno, dok su pomoćni, među kojima je i onaj srušeni, nelegalno izgrađeni na općinskoj zemlji. Iz civilne zaštite ističu da je na mjestu klizišta nekada bio potporni zid, te da će on biti ponovo sagrađen.